tebe, jo? Eto, hvala lijepo. Evo, jedna. Živio Donata, živio Zoka! Živio Zoka! Živio. I ovo je njegova prva dana. Zovem se Zoran Pavlović, rođen sam u Gornjoj Vodnici, živim i radim u Švicarskoj. Ja i moji prijatelji, ovi rođaci, Ivica Pavlović i Anto Pavlović, Ilije, uradili smo ovaj projekat u svrhu našeg naroda koji živi ovdje i u svrhu jednom riječu da dobronamernike da dođu, da se napiju vode. To nam je predložio Ilija Stojak, naš istorođak. I to smo tu izvršili da jednom riječu da pomognemo našem narodu ovdje u Bosni i Hercegovini. Imali smo još više projekata to dole. Imamo jednog našeg istorođaka kojom smo napravili isto kuću, kompletno. I ovo sad za mjesec danas isto otvara, kompletno je uređena.